Dobro večer. Prvo zahvaljujem svim hrvatskim ljudima, stanovnicima Hrvatske, građankama i građanima što su dali svoj glas, što su napravili odabir. I jedna stvar je u ovom trenutku jasna, a to je da je Hrvatska odlučila da nema povratka na staro. U kojem pravcu, u kojem smjeru idemo, odlučit ćemo sljedećih dana. Možemo već sutra. 4 godine smo provodili reforme i čuvali socijalni mir i to krhko socijalno tkivo koje je građeno generacijama da se ne raspadne i da ne potone pod pritiskom krize, pritiskom financijskih institucija, banaka i svih onih koji su nas tjerali da režemo, da se ponašamo mehanički, a ne kao ljudi. U ove 4 godine smo pokazali na samom kraju mandata i da smo ljudi, da smo visoko organizirana država koja zna zaštititi svoju nacionalnu sigurnost i svoje građane, ali i zalagati se za najviše svjetske vrijednosti. To smo mi i tako želimo dalje. Sami ne možemo. U tome nam trebaju partneri i ovi izbori su to pokazali. Pozivam sve one koji žele reforme, ali reforme koje će Hrvatsku pametno, dozirano, inteligentno voditi tamo gdje je mjesto, među europske ljepotice, da nam se pridruže ne kao vođama, nego kao partnerima. Ne postavljam i ne postavljamo nikakve uvjete, želimo razgovarati o onome što smo već radili 4 godine, u čemu su nas katkad vrlo brutalno sputavali, nisu nas podržavali u opoziciji. Sada vidimo da se pojavila politička snaga, to je Most, ali ne samo Most, koja želi reforme, koja ih pokušava artikulirati. Pozivam ih da to napravimo zajedno. Jer glas birača nije samo glas. To je vjera. To je povjerenje. To je nada. Nema mjesta nikakvoj euforiji. Borili smo se teško. Spoticali su nas, opstruirali, ali nikada nismo iz vida izgubili onu glavnu, u stvari jedinu vodilju. A to je hrvatski interes. A taj hrvatski interes mora biti interes svakog hrvatskog čovjeka, njegove sigurnosti, njegovog posla koliko je to moguće i konačno nakon 4 godine možemo reći čista obraza, čista srca, bistrih očiju da Hrvatska raste, da je Hrvatska danas organiziranija i bolja država nego što je to bila ikada u zadnjih 25 godina, da Hrvatska i u svijetu dobija priznanje da je transparentnija od ostalih, da je bolje organizirana prema građanima. Sve je to rezultat rada ove Vlade, moje Vlade. Njezin mandat je završio. Hoćemo još, želimo služiti svom narodu i pozivam sve one koji su dobre volje i dobre vjere da nam se pridruže u razgovorima o budućnosti Hrvatske već sutra. Hvala svima od srca, hvala Hrvatskoj, hvala onima koji su nas i koji su mene trpili ove 4 godine. Nije bilo lako, ali bili smo puna srca i ne baš prazne glave. Sa dobrom vjerom prema svakome, sa zlobom prema nikome. Još jednom pozivam one koji Hrvatskoj žele dobro, koji žele reforme, ali odgovorne reforme. Ponavljam se, ali se moram ponavljati, jer riječ je o jako osjetljivim stvarima koje ne stanu u 5 točaka i ne možete obećati da ćete državu voditi u 5 točaka, to je puno teže. Radi se o stotinama točaka i jednom srcu, srcu Hrvatske. Živjeli! Destined notice when the call came down the line. A
the platform of surrender. I was brought, but